Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, emisija Dišpec, srdačan pozdrav i ovog utorka imamo za vas 30 minuta sporta, najviše govorimo o boksu, ali imamo i jednog dragog prijatelja i judo trenera, bivšeg judaša iz Hvara, odnosno iz Vrbovske, to je Renato Čulac. Ostanite s nama. Kao što smo rekli, Renato Čulac je s nama, direktno sa Hvarskog trajekta u naš studio, kako bi popričali o još jednom izdanju judo turnira koji se održao u Hvaru, točno u gradu Hvar. Dakle, treće otvoreno prvenstvo Hvara za veterane i četvrto otvoreno prvenstvo Hvara za djecu. Ono što je zanimljivo, posljednjih godina razvija se sport na tom otoku, a evo i natjecanja su postala tradicionalna. Jeste, dobro ste to primijetili, a nadam se da su primijetili i naši nalogodavci, to je grad Hvar, Stari grad i Jelsa. Ove godine smo uspjeli dovesti 4 svjetska prvaka, znači napredujemo, borbe su bile vrlo zanimljive, pogotovo u dječačkom uzrastu, tako da vidi se napredak, a ovi put prve godine za kuriozitet je da medalje nismo dijelili u dvorani, nego vani na Hvarskoj pijaci, tako da je još bilo jedan veći iskorak vezano za produženje turističke sezone i za bolji ugođaj naših gostiju u gradu Hvaru. Da, veterani, ajmo malo, ujutro sve se događalo u Hvaru, u školskoj dvorani, ako se ne varam. Tako, u školskoj dvorani je bilo natjecanje, djeca su bila ujutro, znači mi smo kao svi otočani vezani trajektima, znači iz Splita su nam došla djeca iz Makarske, trajekt dolazi u 10:30, u 11 je počelo natjecanje, hvala Bogu, po našim otočkim običajima, moralo je završiti do sljedećeg trajekta da se vrate nazad, a veterani su bili popodne, za veterane smo osigurali smještaj, neki su čak došli dan ranije, svi su bili oduševljeni Hvarom, natjecanjem, tako dalje. Koliko je bilo djece, koliko je klubova bilo? Djece je bilo oko 100-tinjak. Najviše je bilo naše djece sa Hvara, zatim su nam došli u goste, prijatelji iz našeg kluba, prijatelja judo kluba Student. Došli su iz Trogira, došli su iz Kaštela, došli su iz Makarske. Znači, mi imamo jedan mali hendikep da ne smijemo zvati puno djece, jer ako zovemo puno djece, potopit će se trajekt. Neće stići na trajekt i potopit će se trajekt. Onda je tu mali problem. Tako da mi tu nekako djecu selekcioniramo i nastavimo ih uvijek tu negdje oko 100-tinjak. Između 100 i 120 mi možemo primiti. Da se natjecanje regularno odvije i da mogu stići na trajekt. Dobro, koliko već godina Hvar kao Hvar ima, razvijamo judo i što u Jelsi, što u Hvaru? Pa već skoro jedno 7-8 godina. Od toga smo počeli, znači ako vidite, ovo je za djecu četvrto natjecanje, međutim dvije godine smo imali pauze za djecu, nismo mogli zbog korone, nismo dobili dozvolu od stožera, a od te dvije jedno smo uspjeli veterane su bili dvije godine u zakašnjenju, sad su jednu godinu, jer smo lani uspjeli za veterane ishoditi dozvolu da možemo organizirati natjecanje, dok za djecu nam nisu dali. Dobro, osim djece i veliki se isto su ušli u kimona i došli na tatami. To je treće otvoreno prvenstvo Hvara za veterane. Imamo dosta zanimljivih imena je bilo. Bilo je dosta zanimljivih imena što se tiče gostiju. To su u prvom redu veteranski svjetski prvaci Anton Cena iz Kosova, zatim Slavko Sikirić iz Bosne i Hercegovine. Znači oni su višestruki veteranski prvaci. Zatim naš Rade Krnjeta iz Zagreba, a najzvučnije ime je bio Dragomir Bećanović koji je seniorski prvak svijeta. Nakon njega to nije više nikome uspjelo. Do našeg sad Barbare Matić i, ajmo reći sad, našeg finale Lare Cvjetko i Barbare Matić. Ja. Ono što je zanimljivo reći, kako izgledaju ti vremešni judaši? Su oni stariji, sporiji, jesu još jaki? To su ljudi koji su uspjeli sačuvati, znači, vitalnost i sportski način života. A jedan kuriozitet je da sam ja na Hvaru otvorio takozvanu jednu veteransku sekciju koja već jedno 3-4 godine vježba i prije, ajmo reći, lani smo počeli odlaziti na ta veteranska natjecanja, a evo ove godine su ostvarili svoje prve pobjede,
Tako da može se i judo početi u kasnijim godinima trenirati. Iako ovi koji su svi došli, to su već stari judaši, kažem, koji su ostali u fizičkoj aktivnosti i žele ići okolo i natjecati se. Jeste se vi natjecali? Jesam. I kako je prošlo? Pa ovo je već više bio revijalni turnir. Ovi put sam pobjedio, a sljedeći put mogu izgubiti, tako da nije uopće bitno. Važno je da čovjek trenira i da ostane u toj formi nekakvoj, da može uopće sudjelovati u takvim manifestacijama, borbama, nekakvoj demonstraciji džuda. Pa koliko je bilo veterana sve skupa? Veteranke, vidio sam i žene su se isto. Tako je, ove godine smo malo pojačali veteranke. Prve godine uopće nisu bile, druge godine je bilo par, ove godine su nam došli u goste iz Beograda, dvije veteranke, bilo je i naših ovdje, su se malo pojačali. Nadam se da će sljedeće godine još biti više. Ugostili smo i čak smo njima dali bolji smještaj nego što smo dali veteranima, samo tako da ih privučemo, da se i one šta više uključe u veteranska natjecanja. Kako ste uspjeli žene namamiti na Hvar? Sa jako dobrim hotelom, jako uzijen u sobama, ogledalom da se mogu kasnije urediti za izać na parti poslije toga, tako da na taj način nastojimo ih šta više privući. Ima li turista još na Hvaru? Ima, za lijepo čudo, lijepo je vrijeme. Neki dan je bila jedna jahta meni ispred kuće, ja sam svoj ugostiteljski obrek davno zatvorio, možda mi je čak i žao što nismo ostali malo duže raditi, jer vidim da ima turista. Ima još jahta i turista. Ušli smo u subtropsku klimu. Ono što vratimo se, mi pustimo jahte i turiste malo, nego se vratimo mi na dvorana smo, napravili smo dvoranu u Jelsi. Jesmo, dvorana je, završena negdje 80%, ima još par stvarčica koje nismo uredili. Nadamo se pomoći od Olimpijskog odbora. Jedan mali kuriozitet je da su oni trebali doći, ali dobili su koronu pa nisu, i nadam se da će doći sad kroz 11. mjesec. Organiziran je bio sastanak radni sa sva tri gradonačelnika. Mislimo da će to nešto od toga se i desiti, da će i oni dati malo ruke vezano za ne samo judo i za druge sportove, a ja očekujem malo više za judo. Dobro, pa to je okej. A zanima me, ta dječica po Hvaru, po Jelsi, po Vrbovskoj, po baš Hvaru, jeli su oni? Jesu, dobri su dječice. Imamo sad jedan bum, baš zbog te dvorane i zbog ove, reći, neke naše popularnosti, tako da mislim da ćemo sljedeći tjedan morati zaustaviti upise, jer je dvorana već dupkom puna, ne može se više ući u ovu početničku grupu. Dobro, a je li idete na neka natjecanja, kako stvari? Idemo, kako ne. I prošli tjedan su bili naša tri na natjecanju i dva tjedna prije toga smo bili u Dubrovniku pa u Splitu. Znači, natjecanje su već postala stalna i naši mali džudaši ostvaraju tu već nekakve zavidne rezultate za dječjački uzrast. Nadamo se još koju državnoj medalji. Prvu smo osvojili, znači lani. Nadamo se sada će to postati standard već te dječačke medalje i kadetske sa državnim natjecanjem. Da, moraju oni malo istasati, a osim tih medalja, koja je donja uzrasna dob kad djeca mogu doći upisati judo? Pa to je nekakvih 6-7 godina, to je što se tiče godina, a što se tiče nekakvog djetetovog psihofizičkog stanja je kad je dijete samostalno, znači kad bi dijete može raditi u grupi, ako mu ti kaže sjedni, da ono sjedne, da ne odluta, da nije u nekom svom filmu, nego da jednostavno da može slušati i pratiti grupni rad. Dobro, pa znači ima tu perspektive? Ima, kako nema perspektive, hvala Bogu da ima. Najviše ovisi o trenerima i o uvjetima. Mi sad uvjete, hvala Bogu, smo ostvarili, imamo trenera. Ne bi ništa trebalo da nas sprečava da ne bude to uredno i dobro. Jesu li veterani zadovoljni? Kako su se oni zabavili? Izuzetno zadovoljni, i ovo je jedan od turnira koji će ući u njihove kalendare i mislim da ćemo se drugodne mora braniti od veterana. Da, još spavanje, još jacuzzi. Ja predlažem da ulažete u jacuzzi. Ulagat ćemo u što mislimo da je potrebno, vezano za sport i za animaciju ljudi da se bave sportom, a pogotovo judom. Dobro, vi ste već dugo, Renato, u judu. 50-ak godina sigurno. U judu sam od svoje 14. godine, znači od 7. razreda. A evo,
možete znati koliko ima godina pa izračunati. Gospodine Renato, izgledate dosta dobro za svoje godine. Hvala, hvala. Da, i dobro, to smo nekako eto, odradili. Dobro je bilo, žao mi je što nisam ja mogao doći, ali eto, drugom, trećom ili četvrtom prilikom. Uvijek sve se stopi u jedan vikend. Zahvaljujemo Renatu Ščulcu. Mi smo govorili o trećem otvorenom prvenstvu Hvara za veterane i četvrtom za djecu u organizaciji predsjednika organizacijskog odbora i judo klubova Jelca i Hvar. I hvala svima koji su bili, došli, sudjelovali i doprinijeli razvoju juda na otoku. Mi ćemo vidjeti što su nam rekli, koji su nam dojmovi Ilija Čaleta, to je predsjednik Akademskog judo kluba Hvar, kao i Anton Cena, jedan judo veteran koji nam dolazi iz susjedne zemlje. Hvala Renato i vidimo se sljedeću godinu u isto vrijeme. Hvala i vama što nas pratite, nadam se da ćete i dalje. Evo čujemo izjave. Evo, dragi gledatelji, danas smo proveli jedan prekrasan dan u Hvaru za ovu sportsku manifestaciju koja je produžila turističku sezonu. Šteta što Hajduk jučer nije pobjedio. Pozdrav Livaji, ekipi i Torcidi. Mi smo nastavili ovdje jedno lijepo slavlje i gdje smo održali treće otvoreno veteransko međunarodno prvenstvo za veterane i četvrto otvoreno prvenstvo otoka Hvara za djecu. Zaista je bilo prekrasno, uspješka fondo koji se isto odvija tako da je po gradu Hvaru defiliralo više stotina ljudi. Ovo već prerasta u tradiciju, nastavit ćemo i dalje. Imali smo 50 natjecatelja iz nekoliko država europskih i što je izazvalo i veliko zadovoljstvo građana grada Hvara i cijele ove javnosti. Ja sam Anton Cena, inače došao sam iz Prištine specijalno za ovaj Kup Hvara. Ja sam prezadovoljan za organizaciju. Najljepše čestitke i zahvalnosti za Renato Ščulca koji je organizirao izvanredno natjecanje za naše stare veterane, jer niko ne zna ko će prvi da ide. Drago mi je što sam došao, nadam se da ću i do godine doći, ali u većem broju. Nakon juda govorit ćemo o boksu. Vidjet ćemo kako su hrvatska i italijanska reprezentacija trenirali u boksačkom klubu Torcida skoro jedan cijeli tjedan prije njihovog međusobnog dvoboja. Mjesec listopad u Splitu i Solinu bio je bogat događanjima u boksu. Cijeli jedan tjedan talijanska i hrvatska boksačka reprezentacija sparirale su u Splitu u prostorijama boksačkog kluba Torcida. Talijani su u Split došli predvođeni bivšim amaterskim svjetskim prvakom i olimpijskim pobjednikom. To je Roberto Camarele, legenda talijanskog i svjetskog boksa, koji je u grad pod Marjanom doveo 10 talijanskih reprezentativaca. Sparing i trening bila je uvertira boksačkom meču između Hrvatske i Italije koja se održala 22. listopada u dvorani na Bilankuši u Solinu. Razmjena iskustava hrvatskih boksača i trenera sa talijanskim borcima bila je korisna i poučna. Žestoko se boksalo ispod tribine Poljudskog stadiona, a za dual meč valjalo se i dobro pripremiti. Sparing je trajao nekoliko dana, u Split su došli i treneri iz drugih hrvatskih klubova. Naravno, razmjena iskustva i znanja vrijedna je i za stručni stožer hrvatske reprezentacije na čelu s našim izbornikom. Pa gledajte, definitivno jedno odlično iskustvo, jer mi smo došli u jednoj postavi gdje imamo i mlade boksače kojima fali iskustva i naše reprezentativice koji su već dugogodišnji, ali također ovaj sparing i ovi treninzi sa talijanskom reprezentacijom koja je također došla u izuzetnoj postavi, dobro će doći svima, jel? Tako da i s ovim sparinzima mi ćemo vidjeti zapravo gdje smo i u kojim kategorijama će ko nastupiti, jer sada možemo vidjeti kako ko stoji, jel, sa određenim protivnicima u datim kategorijama. A u subotu očekujemo, naravno, uvijek idemo na pobjede i probat ćemo, kao zove, izvoljevati u svakoj našoj kategoriji pobjedu. Sad vidit ćemo šta Italijani imaju nešto za reći, ali definitivno idemo u svakoj kategoriji na svaku pobjedu.
Borci su sparirali i jutro i poslije podne, žestoki ritam nije popuštao. Među trenerima je nazočio i Vedran Đipalo, bivši hrvatski olimpijac, danas trener u boksačkom klubu Pauk iz Splita. Ali ne samo on. Pa ovo je jedna velika stvar za hrvatski boks, za domatinski boks također. Da iskušamo naše borce i da kroz ove sparinge da rastu u boksačkom svijetu i da mogu pokazati što više mogu. Jel? Ako imaš dobrog sparing partnera i ako se nekoliko dana napravi dobri sparing, onda to može biti veliki napredak za mladog boksača. Talijanska reprezentacija je vrlo respektabilna reprezentacija, još posebno tu je došlo nekoliko članova iz prve reprezentacije, znači iza tima koji su najbolji, koji su uzeli već na velikim natjecanjima su uzeli medalje. Tako da ovo je za naše borce velika čast da mogu uopće sudjelovati u ovome svemu i da mogu osjetiti iskustvo jednog velikog boksača. Tako je, moj borac Noa Ježek je tu na pripremama. Evo, prvi dan je priprema, ali smo izuzetno zadovoljni pošto se jako puno odazvala i talijanskih reprezentativaca i naših boksača. Tako da se da naći jako kvalitetnih sparinga, a to je nama u Hrvatskoj zapravo i najbitnije. Bitnije od ikakvih drugih bazičnih ili ostalih priprema. Daleko najbitniji su sparinzi i zato smo sretni i zadovoljni što smo tu i što možemo napraviti što više sparinga koje će biti neko ogledno mjerilo što dalje slagati na boksačima i kako ih što bolje specijalizira za nadolazeća natjecanja. Pa, Noa je bio prošle godine brončani na Europskom prvenstvu do 22 godine. Ove godine očekujemo da možemo dići se još za jedno 10-20% kvalitetnije, brže, opuštenije, taktički kompletnije. I evo, nadolazeće natjecanje koje nam je sada tu, ide najprije U22 prvenstvo Hrvatske, pa seniorsko prvenstvo, a onda idu neka i vanka međunarodna ozbiljnija natjecanja kao što su Europske igre krajem 6. mjeseca, koje su ujedno i kvalifikacije za Olimpijske igre, a Novu ćemo staviti u kategoriju do 71 kilda tada boksa. Kao jako dobar domaćin pokazao se boksački klub Torcida koji je iskoristio priliku za pripremu svojih boraca. U dvorani na Poljudu tako su i borci iz ovog splitskog kluba imali priliku raditi i trenirati. Bilo je odlično, naporno do duše, ali vrlo korisno. Ponosni smo da možemo ugostiti talijansku i našu hrvatsku reprezentaciju. I drago nam je da su zadovoljni sa našom dvoranom i sa uvjetima koje smo im pružili. I dobro nam dođe svakako jer su nekoliko naših boksača će osparirati i isparirali su danas i trenirat će s reprezentacijom kombiniranom hrvatsko-talijanskom, tako da to nam je samo jedan plus, jedno veliko iskustvo, neprocjenjivo za boksača. Jedan od onih koji je marljivo trenirao za priredbu u Solinu je Josip Perković. Znoj se cijedi u potocima, svi su se htjeli dokazati u ringu. Pozdrav svim gledateljima, sparirao sam sa Vitom Košarom, jako dobar borac u hrvatskoj reprezentaciji za 86 kila. Dobro smo odradili sparing, nadam se sutra sparingu sa reprezentativcima Italije. Sparing je jako znači to iskustvo, stećemo iskustvo tim sparinzima i jako dobro znači jer uvijek je raditi sa boljima i iskusnijima, tako da u nekoj bliskoj budućnosti to puno znači. Talijani su u Splitu bili odlično pripremljeni i primljeni, uživali su u gradu, ali fokus je bio na trenizima i sparingu. U dvorani puno dobrih boraca, među njima jedan mladi Talijan, Joel Angeloni. Danas mi je bilo super, nisam baš u najboljoj formi, ali sam zadovoljan, na nekih 95%. Dobro smo primljeni i bilo je to jedno pozitivno iskustvo. U najavi susreta Hrvatska-Italija održana je i preskonferencija na kojoj smo htjeli čuti dojmove legendarnog talijanskog boksača. Abbiamo quindi un misto di ragazzi esperti e ragazzi giovani, prospettive interessanti, talenti che vogliamo far emergere. Ono što je zanimljivo kod ovog sastava koji smo doveli je da se radi o jednoj
ajmo reći, miješanoj grupi koja je sastavljena od nekoliko jako iskusnih seniora sa popriličnim brojem mečeva i odličja i sa nekoliko dečki koji su tek krenuli u seniorske vode i od kojih imamo velika očekivanja. È stato importante allenarsi insieme alla nazionale croata. Abbiamo fatto due giorni intensi di allenamenti insieme e adesso a sabato combatteremo per questa manifestazione per dimostrare quello che abbiamo imparato. Bilo nam je izuzetno važno da ovaj tjedan provedemo u pripremama sa hrvatskom reprezentacijom. Ove pripreme su nam jako puno značile, upravo zbog te naše nove miješane reprezentacije i naravno da u subotu očekujemo najbolji mogući rezultat za sebe. Camarella je posjetio i kuću slave splitskog sporta, upoznao se sa slavnom prošlošću sportskog Splita. Dobio je i dres Livaja na poklon, oduševio se viđenim i naglasio kako je sretan što je ovih dana u glavnom gradu Dalmacije. Posjetio je i Poljud, gleda utakmicu Hajduk Dinamo. Nakon boksa, još boksa. Dakle, održano je treće kolo boksačke lige. Pogledamo i taj prilog. U Solinu je održano i treće kolo prve Hrvatske boksačke lige i lige za mlade. U odličnoj organizaciji boksačkog kluba Salona u dvorani na Bilankuši vidjeli smo 30 mečeva u različitim uzrasnim kategorijama. Tako su boksali mlađi kadeti, kadeti, kadetkinje, juniori, mlađi seniori i seniori. Jedan meč odradile su i hrvatske seniorke, Deja Bolanča iz splitskog Pitbula i Lidija Tišlar iz samoborskog Štršljena. Deja je u tom meču pobjedila jednoglasnom odlukom sudaca 3-0, međutim treba objema curama čestitati na prikazanom boksu. Znači nisam imala meč dugo, 6 mjeseci od svjetskog prvenstva i cijelo ljeto su bili trenizi, normalno samo smo teretanu radili, znači dizali smo snagu, nisam puno boksala i tek ima možda mjesec dana da smo krenili sa boksačkim pripremama, lagano, znači tempiramo se za veća natjecanja, u drugi mjesec ide državno i međunarodne turnire, ovo je sad bio samo usputni meč, malo da se vratim u ring, da osjetim i ring i protivnicu i ja sam zadovoljna kako je prošlo s obzirom na fazi, na fazu priprema u kojoj smo trenutno. Pa u meču sam se osjećala dobro, protivnica je odlična, znači ide naprijed, stvarno snažna fizički, ostavila je srce tu, ali jednostavno iskustvo je privagnjelo na moju stranu i završilo je mojom pobjedom jednoglasno. Sjevali su udarci u mlađim kategorijama i tu smo vidjeli mlade nade hrvatskog boksa. Tomislav Bašić iz Salone dao je svoje viđenje ovog natjecanja. Evo, danas smo tu u Solinu gdje se održaje treće kolo Hrvatske boksačke lige. Boksački klub Salona nastupa danas sa 5 boksača, za sada su naboksala 3, imamo 3 pobjede. Ovo za mlade boksače je stvarno super iskustvo i ovo im je najpotrebnije da rade mečeve. Dosta mečeva šarolik program u Solinu. Sa zanimanjem smo čekali meč između torcidaša Josipa Perkovića i Petra Leskura iz splitskog Roma. Pa naravno, koji uvijek očekujem pobjedu, a znači za naš klub, tako da donosimo bodove našem klubu, da na kraju te boksačke lige, ko bude ima više bodova, taj je pobjednik. I to naravno znači našem klubu dosta. To je dobro stvari, hvala Bogu, evo treniramo, spojili smo već 1-2 mjeseca priprema. Sprema smo na dolazeće mečeve, gledamo šta je sa sljedeću godinu, iza nove godine će biti državno, bit će europsko, zato se najviše spremamo, a sad se samo uboksavamo i to je to. U ovom okršaju dobrih boraca pobjedu je odnio Lesku, član Groma. Svakako bilo je to još jedno kvalitetno natjecanje, treće kolo Hrvatske boksačke lige i lige za mlade. Izuzetno važno za napredak mladih boksača i boksačica, kao i za održavanje forme ovih nešto starijih. Torcida je prošle godine osvojila ligu, a nakon 3 kola je u vrhu ljestvice, baš kao i boksači iz Rovinja i Solina.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjoj emisiji Dišpe. S vama smo opet za 7 dana. Budite dobro, budite pozdravljeni, uživajte u ostatku večeri. Doviđenja.